Gospodin Opseg i njegov sin Polomir sjedili su u hladovini uživajući ukusnom ručku. Usred ručka, gospodin Opseg uhvatio se za trbuh, previjajući se od boli. A, moj trbuh! Zajaukao je. Osjećam kao da gorim iznutra. Polomiru, trči do dvorca, pronađi dobrog liječnika i donesi mi lijek. Polomir je otrčao do dvorca i popeo se stubištem do liječnikove radne sobe. Liječnika nije bilo. Polomir je ušao u tajanstvenu prostoriju punu biljaka i napitaka. Što da učinim? Zapitao se. Otac ima jake bolove. Moram mu nešto donijeti. Polomir je promatrao nekoliko bočica. Promrmljao je. Na ovoj piše vatreni trbuh. Otac gori iznutra. Možda će ga ovo izliječiti. Uzeo je bočicu i požurio natrag gospodinu Opsegu. Vitez Opseg zahvalno uzme bočicu i proguta tekućinu. BUM! Gospodin je Opseg nestao i sada zmaj sjedi na travi. Aaaa! Zavrištao je Polomir. Gdje je moj otac? Ovdje! Prozbori zmaj rikajući vatru. U pomoć! Molio je i ispuštao oblake dima prema nebu. Osjećam se zvjerski! Njegove su ruke kružile divlje dok se rep njihao naprijed natrag. Ne brini oče, potražit ću pomoć. Polomir se osvrtao preko ramena dok je trčao prema dvorcu. Stražari su također vidjeli veliku eksploziju. Kada se tim spustio, vidjeli su zmaja i sve u dvorcu upozorili na opasnost. Sve je isplanirano. Glasnici su bili poslani diljem zemlje da pozovu ostale viteze da dođu i pokore zvijer koja riga vatru. Majko, majko! Vikao je Polomir trčeći u dvorac. Ovdje si! Odgovorila je majka. Gospođa Pro od mjere smirila se. Brzo uđi! Vidjeli su zmaja u blizini. Znam, odgovorio je Polomir. To je otac. Polomir je ispričao majici što se dogodilo. Moramo pronaći drugi napitak koji će vratiti tvoga oca. Potražit ću liječnika, rekla je. Nemam mnogo vremena. Vitezi planiraju pogubiti zmaja sutra ujutro. Polomir je otrčao u liječnikovu radnu sobu. Gledao je crteže i bilješke. Zavirivao je u kutije i vreće. Pregledavao je knjigu za knjigom. Napokon spazio je neobičan spremnik sa setom žlica i pjesmom. To bi mogao biti lijek. Okolo kruga i sredinu mjeri, pa dobiveno podijeli. Dobit ćeš broj smjeli. Bio krug, veliki ili mali, ovaj broj uvijek pali. Pametan budi, jer to je i lijek koji će otjerati zmaja zauvijek. Okolo kruga i sredinu mjeri. Razmišljao je Polomir. Kladim se da geo od metrije može pomoći. Stolari mjere svaki dan. Geo je bio s bratom Simom od metrije, kada je Polomir stigao u njihovu radionicu. Promatrali su kotač koji je Sim napravio. Drvene žbice sjeku kruh točno na pola, rekao je Sim. Kakva divna konstrukcija. Pohvali geo. Kada je Polomir to čuo, pala mu je jedna ideja na pamet. Morao se vratiti i ponovno pročitati pjesmu. Doviđenja! Rekao je i istrčao. Dok je trčao kroz kuhinju, vidio je svoju sestričnu gospođicu prsti. Pekla je pite. Podijelila je tijesto na jednake dužine. Za mjeru je uzela jedan pedalj, razmak između vrha palca i vrha maloga prsta, ispružene ruke. Zamolila je Polomira da je pomogne dovršiti posljednju pitu. Polomir je razmišljao o Simovom kotaču. Rasporedio je trakice tijesta poput drvenih žbica. Preostale su tri trakice. Razvukao ih je okolo ruba posude za pitu. Jedna, dvije, tri trakice prekrivaju gotovo cijeli rub. Prstiću, mogu li dobiti još malo tijesta? Pitao je Polomir. Prstić je bio nadimak gospođice prsti. Gospođica mu je prsti dodala još jedan komad tijesta. Polomir ga je presavio, ali je bio duži nego što je trebalo.
Stavio ga je na 4 dijela, ali je četvrtina bila predugačka. Presavio ga je na 8 dijelova i jedna osmina je gotovo odgovarala, ali ne u potpunosti. Prstiću, moram ići. Rekao je Polomir. Zbogom. Polomir je znao da je čarobni broj veći od 3. Ali koliko još točno treba da bi napravio cijeli krug? Polomir je pronašao u radionici Geovu vrpcu za mjerenje. Dugačku platnenu vrpcu podijeljenu na inče. Izmjerio je 49 inča kroz sredinu kotača i 154 inča oko vanjskog ruba kotača. 154 podijeljeno sa 49 je 3,1 sedmina. Zaključio je. Polomir je izmjerio velike i male kotače. Svaki put udaljenost oko kotača bila 3,1 sedmina puta veća od udaljenosti kroz sredinu kotača. Spremio je vrpcu u džep i otrčao do liječnikove sobe. Kako se Polomir približavao, ugledao je majku. Tu si! Plakala je gospođa Pro. Ne mogu pronaći liječnika. Što ćemo učiniti? Sve je u redu, majko. Znam što treba učiniti. Pokazao je kako je otkrio čarobni broj. Izmjerio je krišku luka, košaru, posudu i okrugli sir. Gospođa Pro nacrtala nekoliko crteža kako bi prikazala mjere. Ovo ima smisla, rekla je. Odlično si to napravio. Otići ću reći tvome ocu dok ti tražiš lijek. Ne zaboravi da imamo vremena samo do jutra. Polomir se vratio u liječnikovu radnu sobu po lijek. Mislim da razumijem ove upute, rekao je naglas. Ali ukoliko uzmem pogrešnu mjeru, otac će ostati zmaj zauvijek. Moram biti siguran da sam u pravu, rekao je Polomir. Sio je ponovno pročitati pjesmu. Kako je čitao, tako su mu se oči lagano zatvarale. Ubrzo je zaspao. Kad se probudio, svanulo je. O ne, moram požuriti, rekao je. Zgrabio je lijek i okrenuo ga prema šumama. Dim i plamen vodili su ga do gospodina Opsega, odnosno zmaja. Uspavani zmaj ležao je krugu s repom u uslima. Zatim je progledao na jedno oko i rekao. Bog sine! Oče, ti si krug. Tako velik krug. Polomir je sumnjičavo gledao u zmaja. Je li udaljenost uistinu 3,1 sedmina puta udaljenost kroz sredinu? U tom trenutku začuli su trube. Požuri Polomiru, reče gospođa Pro. Dolaze vitezi! Majko, reče Polomir. Drži ovaj dio vrpce dok izmjerim udaljenost kroz sredinu zmajevog kruga. Gospodin je Opseg zaplakao. Zašto mi mjerite promjer? Dok je govorio, njegov je vatreni zadah spalio vrpcu za mjerenje, pa je Polomir jedva očitao brojeve. Činilo se da je 7 stopa. Je li uistinu toliko? Zajedno su gospođa Pro i Polomir izmjerili 22 stope oko zmajevog kruga. Gospodin Opseg zacvili. Moraš li baš sada mjeriti moj opseg? Polomir je brzo podijelio 22 sa 7. Hura! Opseg kruga podijeljen s promjerom iznosio je 3,1 sedmina. Sada su ih vitezi okružili mačevima. Polomjeru, gospođo Pro, dolazimo spasiti vas! Vikali su. Bilo je sada ili zmaj zauvijek. Polomjer je dao stvorenju 3,1 sedminu žlice napitka. BUM! Velika eksplozija uzdrmala je šumu. Kada se dim slegao, dragi gospodin Opseg stajao je u sredini. Zagrlio je svoga sina. Hvala ti, Polomiru, ali kako si to uspio? Polomir je objasnio za pitu i mjeru. Gospodin Opseg i vitezi zadivljeno su slušali. Veseleći se, stavili su Polomira na ramena i vratili se u dvorac. Pite, jedimo pite! Povikao je gospodin Opseg. Polomir mi je spasio život zahvaljujući piti. Na proslavi
Polumjer je podigao pitu i objasnio što je otkrio. Otkrio sam da vanjski rub kruga, zvani opseg, iznosi 3,1 sedmina puta promjer. Promjer je duljina kroz sredinu kruga. Ovo vrijedi za svaki krug. Cijenim ovo novo otkriće, rekao je gospodin opseg. Odsada će riječ pita označavati tijelo. Riječ pi bit će ime ovog broja za sve okrugle stvari. Geo i Sim darivali su polumjera. Ovo je šest. Neka te vodi drugim velikim otkrićima o krugovima, rekli su. Polumjer je imao počasno mjesto tijekom cijele pi proslave, koja je trajala 3 dana, 3 sata i 24 minute. Pi je zanimljiv broj. Često ga predstavljamo 16. slovom grčkog alfabeta, slovom pi. Obično se izražava decimalnim brojem 3,14159. Iznos iza decimalne točke iznosi približno 1/7.